18. listopada je inače hrvatski i svjetski dan kravate. Dakle, spomen dan koji je prihvatio i Hrvatski sabor i to još 2008. godine, s obzirom da je kravata jedini hrvatski simbol koji je univerzalno poznat i prepoznatljiv, te se redovito na taj dan postrojba kravat pukovnije postrojava ispred sabora na Trgu Svetoga Marka i podnosi prijavak predsjedniku sabora. Eto, kod nas u Rijeci, na Korzu, mi ćemo ovaj dan obilježiti malo drugačije. Počet ćemo u našu prošlost, u našu povijest i prikazati vam narodne običaje. Na inicijativu neprofitne ustanove Akademije kravatike, dakle, proslava se održava u Rijeci ove godine, na Korzu, u blizini prodajnog salona. Vidite tu iza mene, to je salon Croata. I sve ovo što se danas na Korzu događa predstavljaju vam, naravno, oni koji su nekakva preteča kravate, jer, kako vidite, pred vama su facoli i marame, a facoli i marame su u stvari preteča kravate. Ovo što vidite da se sada ispred vas diže, to se u Omišlju na otoku Krku zove bandira. Bandira koja je puna facola, šarenih facola. Najčešće ti facoli stižu od onih koji su davno iselili iz Omišlja u Ameriku, pa eto, stižu onda ti facoli odozgo. Oni, ovi facoli ili rupci, predstavljaju anđele koji lete u nebo. Sredina ove bandire je Majka Božja, koju, dakle, prate anđeli u letu na nebo, a između facola ili marama su vezani kruške, grožđe i smokve. Članovi folklorne sekcije Kulturno-umjetničkog društva Ive Jurjević i Kluba mladih iz Omišlja sada pred vama dižu ovu bandiru. Kada budete poželjeli vidjeti malo povijesti u fotografijama i u tekstu, onda možete ući u ovaj salon Croata, jer je tu ostvarena muzeološka naracija u kojoj posjetitelji, pored ostalih, mogu vidjeti i faksimil akvarela iz sredine 19. stoljeća koji prikazuje muža i ženu iz Omišlja. Dakle, facol koji se pojavljuje na omišljanskoj nošnji, dakle, ne samo na omišljanskoj, ima ih i na drugim nošnjama, tumačimo kao jedno od preteča kravate. A to je potaknulo i odgovorne iz Akademije kravatike da u suradnji s općinom Omišalj, turističkom zajednicom općine Omišalj, turističkom zajednicom grada Rijeke i uz podršku grada Rijeke, upravo ovdje na Riječkom Korzu promoviraju priču o kravati.
koji će vam znati reći kako to da je sva ova priča došla upravo ovdje na Korzo danas. Izvolite. Hvala, dobar dan svima. Kako je došla priča? Pa eto, zahvaljujući susretljivosti turističke zajednice Omišlja, Omišljana i Rijeke. A podloga za cijelu tu priču je sljedeća.
Naime, mi živimo u doba velikih svakodnevnih predstavljanja. Sve se izlaže, sve se pripovjeda i čini nam se da mi imamo jednu jako lijepu priču kojom želimo promovirati razne naše krajeve i cijelu Hrvatsku. Radi se o sljedećem. Naime, kada je jedan predmet dobio svoj naziv, a znamo da su njegovi počeci u 17. stoljeću, taj predmet je već prije postojao, ali tada je na neki način kršten. Ono što je postojalo prije, to su različiti rupci koji su se vezivali u čvor oko vrata. U raznim sredinama Hrvatske to je i dan danas dosta prisutno. Najpoznatija je vjerojatno Podgutnica, u blizini Zagreba, zapravo Velika Gorica, Turopolje. Oni danas se iznimno diče i ponose tom svojom podrutnicom, ali postoji i Poša, postoji i drugim krajevima Hrvatske i različito se nazivaju. Tako i ovaj kraj, Kvarnera, Primorja, poznaje facol. Facol je zapravo čvorovani rubac koji danas nose i žene i muškarci i zapravo nije uopće problem utvrditi tu vezu da te prve kravate, odnosno preteče kravate, doista su bili rupci. Kasnije je došlo do tog odvajanja na žensko i muško, ali mislim da s punim pravom možemo reći da je rubac tajna kravata, ili ako želite možda malo još preciznije, ono što je prethodilo kravati. Dakle, evo, zahvaljujem našim domaćinima što su nam upriličili ovakvu svečanost za Svjetski dan kravate. Hvala. Predstavnik županije naša ovdje s nama, dakle predsjednik županijske skupštine, gospodin Erik Fabijanić. Izvolite. Prvo da svima čestitam dan kravate. Izuzetno mi je drago za ovu inicijativu, jer Rijeka ugošćuje Omišalj koji, eto, i zahvaljujući cestom D404 možemo stići u ovaj predivni gradić otoka Krka za manje od pola sata vožnje automobilom. I zato je dobro da Rijeka ugošćuje Omišalj i da ga i mi Riječani što više posjećujemo. Stoga velike pohvale i načelnici općine Omišalj Mireli Ahmetović i gradonačelniku Vojku Obersnelu i turističkim zajednicama tih dviju jedinica lokalne samouprave. Zahvaljujem. Možete vidjeti
na mjestima otoka Krka. A u stvari su postale ovakve zato što je jako puno mišljena iselilo u Ameriku, pa su onda slali materijale i od tih materijala su se šile narodne nošnje za neudate divojke. Našao je trenutak vremena i došao je na ovo sunčano korzo pozdraviti sve nas Omišljane i proslaviti zajedno s nama ovaj dan kravate. Gospodine Obersnel, prepuštam ovaj mikrofon. Dobar dan svima na sunčanom korzu, prije svega našim gostima iz Omišlja na čelu sa načelnicom gospođom Mirelom Ahmetović. I drago mi je evo da danas uz Omišljane možemo proslaviti dan kravate. Ja inače gotovo svaki dan nosim kravatu, ali danas sam imao uglavnom neke sportske obveze pa sam nekako izbjegao kravatu, ali mislim da svi možemo biti u stvari ponosni na činjenicu da ta kravata nekako nosi svoje ime
porijeklom upravo od Hrvata i da je to jedan proizvod po kojem je Hrvatska prepoznata u cijelom svijetu. Vedećemo vam jedan facol umjesto kravate, može? Može, na ovo baš me paše kravata. Eto. Evo, drago mi je još jedan puta, zahvaljujem se i našim gostima iz Omišlja koji su evo uljepšali danas ovaj sunčani dan na Korzu i eto, slavimo Dan kravate. Hvala lijepa našem gradonačelniku. Duška će još jednom vezat gradonačelniku jedan lipi facol. Da mi to vidimo, moramo Duška. Hvala lijepo. A mi ćemo naravno zamoliti i načelnicu općine Omišalj, gospođu Mirelu Ahmetović, da pozdravi sve vas koji ste danas došli popratiti ovaj lijepi narodni običaj općine Omišalj, Stomorinu u Rijeci. Hvala lijepa, lijepi pozdrav ispred općine Omišalj, ispred turističke zajednice općine Omišalj, dragi Riječani, dragi gradonačelniče. Izuzetno nam je čast i zadovoljstvo s vama podijeliti samo dio kulturne baštine našeg Omišlja. Naime, kada ste se zahvalili Omišljanima da su došli ovdje i uljepšali vaš korzo, imali ste pravo. A imali ste pravo zbog toga što je ovo tek drugi put u povijesti našeg Omišlja, da je Stomorina negdje drugdje, a ne na Omišaljskoj placi. Prvi put to je bilo pred gotovo 80 godina na prvom festivalu krčkog folklora, a evo sada Rijeka ima čast ugostiti našu Stomorinu, naše Omišljane, po drugi put. Ja vas ovim putem pozivam da vi naše i vaše Riječane dovedete u Omišalj i mi ćemo vas ugostiti sa vašom kulturnom baštinom, a kao što je vojiteljica malo prije rekla, Duška Žužić vam je vezala facol. Međutim, ja sam predvidjela da ćete vi doći bez kravate, pa sam ja pripremila i kravatu. Pa ćemo sada mi vidjeti kako će načelnica općine Omišalj, Mirela Ahmetović, predati ili možda zavezati kravatu našem gradonačelniku Vojku Obersnelu. Kako se ja bojim za omišaljsku kulturnu baštinu da je neko ne bi oteo. Ja se bojim da gradonačelnik ne ode doma s ovim pacolom, mislim da je jako bijedan. Pa sam ja pripremila jednu kravatu, zaista vrijednu također, malo manju nego onaj omišaljski facon. I ovo je ujedno i poklon nas Omišljana vama, gradonačelniče. Hvala. Znači ovo moramo raditi. Ipak ste boduli. Ipak smo boduli, jesmo. Rekla je gospođa, kaže Ivo, da ne ispadne da smo boduli. Sad ću vam se raditi. Hvala. Čak i boja odgovara. Hvala. Evo, vraćam pošteno. Hvala lijepa gospodinu Vojku Obersnelu, hvala gospođi Mireli Ahmetović. A mi ćemo naravno nastaviti dalje sa našim tencom. U ovom slučaju idemo plesati Bakarsko. Kulturno-umjetničko društvo Ive Jurjević Zomiša i naravno Sofci Zora Đunđek i Igor Žurić.